Jel možeš zamisliti da smo već drugi razred? Da, sve tako brzo prošlo. Što misliš, kakva će biti ova nova godina? Pa nadam se da će biti bolja nego prošla, pošto nema Flower više u školi, hvala nebesima. Joj, ja sam zaboravila na nju. Ozbiljno. Da. Rođena? Što je najrođenija? Nova školska godina. Svaka je ista kao i prethodna. Ali mi smo tek drugi razred najrođenija. Znam rođena, ali svejedno. Ej cure. Oh my god, Sheldon. Pa di si ti nama? Pa tu sam. Kako si proveo ljeto? A ništa posebno, dosada me ubija. Nego, jeste vidjela Šimu negdje? Šime? Ne. Možda u svom hodniku. Ej, to baš nije lijepo reći za svog prijatelja. Sorry. Kasnim, jesam zakasnio. A tu si, brate. Chill, nisi zakasnio, imamo još 5 minuta. Super. Nego, jeste čuli da se škola seli? Šta? Molim. Čovječe, li vi čitate obavijesti na školi? Ne. Jok. Čekaj malo, škola se seli? Zašto? Ne znam, samo znam da će nam detalje otkriti Raska. Ajmo u razred. Čekaj. Zašto je učionica prazna? Ne znam, gdje su naši stolovi i naša ploča? A Budaletina, ko je Budaletina? Ti prestani, ne može to tako. Zašto je učionica prazna? To se i mi pitamo. Dečki, jel vi kad koristite šampon? Hej! A? Zašto je učionica prazna? Da, gdje su naši stolovi? Zar baš niko nije čitao obavijesti? Ekipa! Jeste čuli da se selimo? To ne može biti. Ili ostajemo ovdje ili nema škole i točka. Mislim, di bi se uopće mogli preseliti? To nema nikakva sada, gdje ćemo biti? Dolazi Raska. Dobar dan, djeco. Dobrodošli u novu školsku godinu. Sigurna sam da ste puni pitanja, pa ću vam sve objasniti. Za par dana će doći jedna firma zvana Ingrad, koja će pretvarati našu školu u kulturno dobro, ili ti vam muzej. Tu nema škole. Nisam to rekla. Oh, come on. Mi ćemo se preseliti u školu koja je na kraju grada. Ali profesorice, to je malo daleko, kako ćemo mi... ovako. Blizu te škole je jedan učenički dom u kojem ćete se svi smjestiti. Ali ja nikad nisam bila sama toliko odvojena od obitelji. Mislim, dobro. Ne brinite. Sve je manje više organizirano. Također ćete biti na katu sa 3. razredom. Oni će vas lijepo primiti u svoju školu i u svoje sobe nove. Na vratima škole ću vam napisati gdje se točno trebate i kada se točno trebate naći. Jesmo li svi razumjeli? Da. U redu, pa vidimo se onda u novoj školi.